da danas na tržištu rada nije dovoljno imati samo formalno znanje, nego i neformalno pa i informalno znanje. Startup udruga, to jest njezini osnivači, pokretači su nam se obratili sa tom idejom da bi oni pokrenuli određene vidove edukacije mladih ljudi. Oni su izuzetno ugrožena skupina danas na tržištu rada i smatramo da koji način približavanja njih poslovnom svijetu ili sa budućim poslodavcima ili mogućnosti samozapošljavanja zapravo pridonosi razvoju u slučaju regije, odnosno države u cijelini. Tako da smo objeručke prihvatili tu njihovu ideju i pratimo ih kontinuirano u smislu da im osiguravamo prostor da koriste naše profesore u slučaju posebnih nekih projekata u područjima kao što sam i ranije rekla, Uniline od samog početka uključen u ovaj projekt, prepoznali smo ga između ostalog i kao svoju šansu da dođemo do kvalitetnog kadra. I danas uspjeva se velikoj zaposlenosti nije baš lako način. Vjerujemo da će se na ovaj projekt prijaviti iznimni pojedinci koji su željni znanja, usavršavanja, koji će danas sutra biti lideri u turističkoj industriji i kolege u našem poduzeću. Iskoristila bih priliku, glavnina sezone na vratima, zadovoljni ste kakve su brojke Uniline, rastete iz godine u godinu, ali evo, čisto da kažemo kakva su očekivanja za 2014. Pa evo, mi se ne možemo požaliti na svoje rezultate. Dakle, mi smo si prošle godine zacrtali planove, definirali strategiju poslovanja i moram reći da zaista dobro i stabilno poslujemo, najave za sezonu su dobre. Međutim, razloga euforiji nema. Mnogo je problema tehničke naravi, je porezna politika, dakle mnogo problema koji opterećuju naš sektor, ali kažem, nije baš dobro da puno poduzeća u turističkoj industriji ne posluje dobro i da su neki naši konkurenti nestali, ali mi držimo svoj pravac, zacrtali smo ga, imamo strategiju, imamo ljude, a sudjelovanje u ovom natječaju je i dalje korak tome da kao dokaz da nam je zaista čovjek na prvom mjestu, edukacija i rad sa ljudima kontinuirano. Odmah na početku napomenem da je danas zadnji dan prijava, znači može se još danas prijaviti. Istria Tourism Competition, prvo natjecanje, ovo je prva godina natjecanja. Kao što ste rekli, znači specijalizirali smo se za turizam. Svakako planiramo da natjecanje postane tradicionalno. U sklopu njega studenti i mlade osobe imat će priliku rješavati konkretne probleme iz područja turizma i do sada imamo 67 prijava. Što očekujete? Imate jako kvalitetne poslovne partnere, koje poslu na regionalnom tržištu, mladi ljudi na ovaj način stiču kako potrebna znanja, koja nadamo se da će dovesti do zaposlenja, a uvijek su nešto s čim su konkurentni na tržištu rada. Tako je. Svakako iskustvo projekata koji smo već realizirali poput MCS-a govori nam da svakako pojedinci kroz natjecanje, kroz ovakve projekte se uspiju zaposliti u renomiranim kompanijama. Svakako potvrđuje s jedne strane da ovakve projekte okupljaju najbolje studente, a s druge strane svakako potvrđuju potrebu za realizaciju ovakvih projekata, a s druge strane sudionici koji možda su studenti pa nisu toliko zainteresirani za zapošljavanje, opet stječu možda neka nova praktična znanja, poznaju se sa poslovanjem uspješnih tvrtki i drugih koristi. Pogledajte, ovako imamo 3 kisa, 3 posebna slučajeva od Uniline, te i Nacionalne udruge obiteljskih i mladih hotela iz Splita. Prva tema je, ne znam, tema dobra. Šta ste radili? Malo da opišete. Znači, natjecanje će biti u timovima. Dogovorili smo natjecanje na način da bude 2 do 3 ljudi u jednom timu, te nakon mjesec dana smatramo da je to dovoljno vremena za rješavanje samih posebnih slučajeva i da završna ceremonija, odnosno dodjela nagrada najboljim
kakve će biti nagrade? Nagrade ovako, za prvo mjesto smo predvidjeli novčanu nagradu u iznosu od 2.500 kuna, s obzirom da je ukupni nagradni fond samog natjecanja 6.000 kuna, a za drugo i treće mjesto smo predvidjeli utrošne nenovčane nagrade. Recite, evo i govornici na otvorenju istakli su želju da će možda sudionici postati budući kolege u nekoj dođe. Tako je, to je običaj naših prijašnjih projekata kao što je Legion Study koji je išao prošle godine, da se neprije studenta ne zaposli nakon same realizacije takvih posebnih slučajeva, jer mi imamo običaj u udruzi da poslodavcima dajemo nam vide i životopise, gdje ih oni kasnije pozivaju na razgovore. To je ujedno glavni cilj naše udruge, znači zapošljavanje mladih i visoko obrazovanih. Hvala vam lijepo, puno uspjeha.